U našoj pravoslavnoj vjeri dvije nedelje prije Božića slavi se dan posvećen majkama ili materice. Majka, riječ sama majka, je puna usta. Došli smo da posjetimo ove majke, da im kažemo da nisu zaboravljene i da ih se rado posjećujemo i rado sjeća. Danas je naša materica slava, slavimo ko će posti i ko neće, on mrsi. Svak svoj zakon prati, sve je dobro. Nema brez jedne greške, medicinari, njih je 11. Kako sam ja došla, nikad niko nije me odbio da nešto ne zapovdim, da me nije poslušao. Ovdje samo tako, lijepo se slažemo, lijepo se družimo, odamo po čitavom domu, ko hoće, ko može, idemo po parku, odamo. Niko nikome ružne riječi nije rekao, niko ni na koga pogledu nije mrko. Samo je tako poželjno.